Dakle, potvrdit ću, pokazat ću da istraživanja koja su se provodila u koja su provodila različiti istraživači i znanstvenici, uključujući i istraživače i znanstvenike sa Instituta za društvena istraživanja, su u skladu sa identifikacijom glavnih problema koji su definirani u ovoj strategiji. Na primjeru stereotipa, prevladajućih rodnih stereotipa u medijima. Što to konkretno znači? Što je konkretno pokazano? To znači da su i dalje dominantne prakse, bez obzira na promjenu zakonodavnog okvira u zadnjih 20 godina, bez obzira na pritiske različitih, pogotovo feminističkih organizacija, da su i dalje dominantne prakse stereotipizacije u medijima, marginalizacije u medijima što se tiče pitanja ravnopravnosti spolova, trivializacije u medijima što se tiče prikazivanja žena i seksualizacije u medijima što se tiče prikazivanja žena.